U prigodi svetkovine Božića rođenja Isusova, biskupi su tradicionalno uputili svim vjernicima i ljudima dobre volje božićne poruke i čestitke. U rođenju i djeteta Isusa iz Nazareta otkrivamo ispunjenje Božje promisli i dovršetak stvaranja čovjeka, poručio je među ostalim nadbiskup Đuro Hranić u svojoj božićnoj pastirskoj poruci. To rođenje nije posljedica nikakvog uvjeta, još manje nagrada ljudskom uspjehu ili napretku. To je znak čiste Božje ljubavi prema čovjeku, ljubavi koja ne može drukčije postojati osim da se daje, ljubavi koja se rađa sa svakim novim djetetom. Božić je potvrda da ima nade za ovaj svijet. Božić je svjetlo i da ljudskom životu. Božić je i poziv ne ostati zatočeni u sadašnjosti, podsjeća nadbiskup. U želji izgraditi novi svijet, suvremeni se čovjek često odriče svoje povijesti kao da ona ne bi bila dovoljno čvrst temelj za rađanje novoga čovjeka. Posebno se odričemo svega što u sebi nosi patinu kršćanske baštine, kao da sve ono što smo bili, što jesmo i što bismo kao kršćani mogli biti, odlažemo sa sebe kao nepotreban uteg. Zato monsinjor Hranić i pita, želimo li živjeti u takvu svijetu? A Božić nas poziva da ne ostanemo zatočenici takve sadašnjosti. U Kristu nam je darovana slika izvornoga i savršenoga čovjeka. Rođenje betlehemskoga djeteta poziva nas ne na njegovo uklanjanje, već na obnovu nas samih, na njegovu sliku. Poziva nas da uvijek imamo hrabrosti za obraćenje i iskorak prema stvarnosti obnovljenoj u Kristu. Upravo nužnost obraćanja glavna je misao božićne poslanice nadbiskupa Hranića. U tome na svjetlu papa Franjo upućuje na obraćenje srca i poziva nas da više skrbimo za zajednički dom, za sveopće bratstvo, za izgradnju kulture solidarnosti, za opće dobro. A kad se zatvaramo tom pozivu, opasnost je da u srcu otvaramo prostor raznim božanstvima, individualizmu i sebičnosti, novcu i kapitalu, uspjehu i vlasti, različitim ideologijama, te materijalizmu i sekularizmu. Tada nema mjesta za Božju riječ, a srce nam iza bližnje postaje ravnodušno i bezosjećajno, poručuje nadbiskup. Naša zatvorenost za obnovu u Kristu istodobno je zatvaranje i za kršćanske vrednote, za dar života i mjere sustavne demografske obnove, za društveni dijalog i zajedništvo, zatvaranje za opće dobro. Idite, pomno se raspitajte za betlehemsko dijete. Naslov je božićne poruke, ujedno i poziv svim vjernicima požeškog nadbiskupa monsinjora Antuna Škorčevića. S osjećajima osobita poštovanja, vjerničke blizine i božićne radosti, od srca vam čestitam svetkovinu rođenja gospodina našega Isusa Krista. Usrdno molim novorođenoga da u naše obitelji unese obilje nebeskog mira i svako srce ispuni božanskim svjetlom, a pogođene nevoljama obdari svojom utjehom. Požeški biskup u svojoj božićnoj poruci dotaknuo se i značaja uspjeha hrvatske nogometne reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Skromnost, požrtvovnost, strpljivost, međusobno povjerenje i sloga u igri naših nogometnih reprezentativaca prepoznati su na toj pozadini kao posebne vrijednosti. To se potvrdilo i kad je nakon pobjede za brončanu medalju dio igrača podigao na ruke svoju djecu, grlio ih i ljubio, svjedočeći da su brak i obitelj više vrijednosti od nogometne pobjede, a djeca najveće njihovo i hrvatsko blago. Biskup Škorčević istaknuo je kako su hrvatski nogometaši povezali cijelu Hrvatsku u jednu obitelj i podarili nam iskustvo zajedništva. Osobine naših reprezentativaca pokazatelj su kako nogomet nadilazi pitanje koliko je netko dao golova
i da se uspješnost sportskih igara procjenjuje mjerilima koja vrijede za sve razine našega života. Sport, naime, ne služi samo ljudskom fizičkom, nego i moralnom zdravlju, te stara latinska uzrečica mens sano in corpore sano, zdrav duhu, zdravu tijelu. Požeški biskup poziva vjernike da ovoga Božića prepoznamo hrvatski identitet u onome što je Krist za nas ostvario. Volimo Hrvatsku promatrajući kroz nogometne pobjede naše reprezentacije, ali ne zaboravimo da se Hrvatska najljepše vidi i najbolje voli kad je promatramo u Isusu Kristu. U tom nastojanju želim vam blagoslovljenu i uspješnu 2023. godinu.